Osim blagoslova župnog doma i pastoralnog centra, u nedjelju 20. listopada biskup Bože Radoš je u mislom slavlju u crkvi Dobrog pastira krstio Rafaela Šarbela, sedmo dijete obitelji Markić, te Lijama Emanuela, prvo dijete obitelji Horvat na početku svoje homilije biskup radoš je izrazio radost zbog ispunjene crkve dobrog pastira krštenja novih članova župne zajednice koji postaju dio velike obitelji crkve ali i zbog novoizgrađenih župnih prostora koji će biti predvorje župne crkve mjesto susreta kateheze mjesto otvorenih vrata i dobrodošlice ali koje će upućivati na vrhunac susreta zajednice s gospodinom u slavlju svete mise Tumačeći potom evanđelski odlomak službe čitanja, biskup Radoš je govorio o ljubavi koja se izražava u služenju, ljubavi koja svoj vrhunac ima u žrtvi života koju je Isus prinio na križu. To je put koji nam je Isus pokazao i poziva nas ići tim putem služenja, potaknuo je biskup okupljene istaknuvši kako se to služenje ostvaruje na različite načine i u različitim pozivima od onog svećeničkog do obiteljskog, roditeljskog poziva. Ma tko može služiti? Kome to može biti ideal? Može samo onaj ko ljubi. Ako u služenju nema ljubavi, onda je to nesnosan teret. Na kraju svete mise riječima zahvale svoj okupljenoj zajednici, ali i pojedincima koji su se posebno darovali kako u ovom slavlju, tako i u izgradnji pastoralnog centra i župnog doma, obratio se župnik Ivica Cujzek. Svoj zahvalu župnik je završio riječima. Gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam i ja među njima. Obećava gospodin. Neka u našem zajedništvu ljepota, sigurnost i mir njegove blizine bude uvijek prepoznatljiv. Neka se po nama širi njegova radost i dariva dobrota. Ljubav i nada svakome koga susrećemo. Dragi župljani, župni dom je vaš dom. Kad god u njega dođete, a dođite često, osjećajte se kao kod svoje kuće. Kao nezamjenjiv i neprocjenjiv dar svoje velike obitelji crkve. Borimo se zajedno za njezinu ljepotu. Uvijek dobrodošli doma. Hvala Bogu i svim ljudima. Nakon svete mise uslijedio je obred blagoslova novih župnih prostora te druženje okupljene zajednice uz domjenak.